Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. U subotu je diljem Republike Hrvatske, pa tako i u gradu Solinu, svečano obilježen Dan državnosti Republike Hrvatske, koji se ove godine ponovno slavi 30. svibnja. Podizanjem zastave ispred Doma kulture Zvonimir započelo je svečano obilježavanje Dana državnosti Republike Hrvatske, koji se obilježava u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. Od donošenja zakona o izmjenama i dopunama zakona o blagdanima, spomendanu i neradnim danima u Republici Hrvatskoj 2001. godine sve do 2020. taj se dan obilježavao kao Dan Hrvatskog sabora. Donošenjem novog zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj u studenom 2019. koji se primjenjuje od 1. siječnja 2020. 30. svibnja ponovno se, kao i prije, obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske. Ove godine Dan državnosti obilježava se u promijenjenim okolnostima zbog globalne zdravstvene krize. Ja sam očekivao ovu godinu na ovaj dan da će biti svi naši gradovi puni ljudi, da će se organizirati proslave i na otvorenome. Međutim, evo, ovo, kao što ste rekli, nas je dovelo da ipak u jednom skromnijem, ali mogu bitno je poniznijem okruženju slavimo Dan državnosti. Vratili smo se, evo, 20 godina je bilo u vrijeme krajem 6. mjeseca, sada imamo ovaj datum i kad je školska godina. Naravno, očekivao sam da će biti škola redovna, pa da će se i u školama organizirati dan prije praznika, razgovor s učenicima, govoriti o hrvatskoj povijesti, jer mislim da je inače u udžbenicima šturo o svemu ono što je prolazilo se u Domovinskom ratu napisao. Međutim, evo, obaveza svima nama, mi smo podigli hrvatsku trobojnicu, postavili vijence, pomolili se ovdje na spomenik hrvatskim braniteljima da prenosimo našim mladim generacijama, to bi nam trebalo biti najbitnije, a Dan državnosti je najsvetiji, bi trebao biti dan svake države, pa i naše domovine Hrvatske. Mislim da se on želi zbog ovih datuma namjerno se napravi jedna konfuzija. Nećemo dopustiti, evo, mi u Solinu i u budućnosti ćemo na jedan svečani način obilježavati, a nadam se, govorim, evo, i u jednom slavljeničkom druženju da će to biti u buduće. Evo, i koristim priliku da svim sugrađankama i sugrađanima čestitam Dan državnosti. Čestitku svim građanima uputio i gradonačelnik grada Solina Dalibor Ninčević, vjerujući kako će građani dobro prihvatiti novi datum proslave Dana državnosti. Ja vjerujem sada da će ovim novim datumom koji je, znači, bio slavljen 2001. godine, ponovno hrvatski građani, sve Hrvati, prihvatiti ovaj dan kao dan proslave Dana državnosti, jer je to doista iznimno važan datum u hrvatskoj povijesti, jer je konstituiran 1990. godine višestranački sabor i na taj način raskinete se veze, da kažem, sa komunizmom, a Hrvatski sabor u hrvatskoj povijesti ima itekako važnu, rekao bih, ključnu ulogu u očuvanju hrvatske državnosti. Vjerujem i istaknuo sam to da je ovaj datum i blagdan iz novije hrvatske povijesti važni ne samo radi nas danas, više radi naše djece, radi budućnosti, da bi prenosili važnost i vrijednosti i temelja na kojima je stvorena hrvatska država, prije svega vrijednosti Domovinskog rata, ali i očuvanja sjećanja na važne datume iz hrvatske povijesti, kao što je 30. svibnja, ali kao što je 25. lipnja i svi drugi datumi koji imaju itekako simbolično značenje u stvaranju hrvatske države. Nakon podizanja zastave, predstavnici grada Solina, predvođeni gradonačelnikom i predsjednikom gradskog vijeća, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, članovi gradskog vijeća i brojni drugi uputili su se na Gospin otok položiti vijence na spomenik poginulim hrvatskim braniteljima. Molitvu je predvodio don Ranko Vidović, župnik župe Gospe od otoka. Kako bi se ublažile posljedice pandemije koronavirusa, grad Solin je pripremio nove mjere za pomoć malim i srednjim poduzetnicima. Evo o čemu se radi. Da je grad Solin osjetljiv na poduzetnike, to je već dokazao brojnim programima i mjerama. Brzo je reagirao i oslobodio od obveze plaćanja komunalne naknade i poslovnih prostora poslovne subjekte kojima je zbog pandemije bio onemogućen rad odlukom Nacionalnog stožera civilne zaštite. Danas ide s novim mjerama za poticanje poduzetništva, odnosno ublažavanje negativnog utjecaja uslijed pandemije. Prijaviti će se moći
svatko onaj koji ima firmu ili obrt registriran na području našeg grada i koji svoju djelatnost obavlja na području našeg grada, odnosi se isključivo na male i mikropoduzetnike, znači neće se tu moći javljati velike firme, znači točno je da je zakonom definirano koliki broj djelatnika firma ili obrt može imati i koliki promet ostvaruje tijekom godine. Rekao bih da će ono biti koncipirane u nekoliko mjera. Prije svega bit će mjere za poticanje povratka ili vraćanja posao onih ljudi koji su uslijed pandemije ostali bez posla, znači stimulirat ćemo s određenim iznosom bilo poslodavca gdje je taj radnik radio ili nekog drugog koji će tog djelatnika, odnosno radnika primiti na posao. Isto tako davat ćemo poticaje onim obrtima ili firmama koji su zbog pandemije morali zamrznuti poslovanje. Posebna pozornost usmjerit će se na očuvanje tradicijskih zanimanja i novo osnovane tvrtke. 250 tisuća kuna unutar ovih mjera osigurat ćemo za poticanje sufinanciranje novo osnovanih tvrtki, znači koji se prvi put osnivaju u 2020. godini ili koji sa djelovanjem počinju 2020. godine, i uvešemo kao poticaj jednu novu kategoriju, jednu novu mjeru, a to je poticaj i rekao bih očuvanje tradicijskih zanimanja kao što su postolari, staklari i još neka zanimanja koji u našem gradu postoje, ali koji ne mogu samostalno opstajati, a žele su tu svoju tradiciju prenijeti ili na svoju djecu ili na druge zaposlenike. Za pomoć malim i srednjim poduzetnicima u proračunu je za sada osigurano 700 tisuća kuna, a rebalansom proračuna koji će uslijediti sljedeći tjedan, taj bi iznos mogao i rasti. Ja mogu sada najaviti da ću na rebalansu proračuna predložiti da se taj iznos poveća i da to bude 1 milijun kuna. Rebalansom proračuna rezat će se materijalni troškovi i reprezentacija. Štedit će se i na plaćama djelatnika gradske uprave i ustanova čiji osnivač grad Solin, ali socijalna davanja kao i važne investicije neće doći u pitanje. Poboljšanjem epidemiološke slike turistički se djelatnici okreću alternativnim strategijama u pokušaju privlačenja što većeg broja gostiju. Tim su povodom organizirane posebne edukacije od strane turističke zajednice grada Solina. U narednim minutama pogledajte što smo naučili. Spas turističke sezone ključan je za minimiziranje posljedica neizbježne i nadolazeće ekonomske krize. Kako bi se što prije pripremili za turizam u novoj normalnosti, te što bolje brendirali svoj proizvod, u jednom je solinskom hotelu organizirana edukacija od strane turističke zajednice grada Solina. Tema današnje edukacije su prodajne i prezentacijske vještine. Dakle, riječ je o edukacijama u okviru projekta Zajedno smo jači, edukacijom kontra korone za očuvanje radnih mjesta koje smo mi kao turistička zajednica pokrenili, dakle, kroz sinergiju javnog i privatnog sektora, dakle, osigurali smo ciklus besplatnih edukacija za naš privatni ugostiteljski sektor kako bismo zapravo i očuvali radna mjesta i unaprijedili dakle znanje i vještine djelatnika, pogotovo u ovoj situaciji oko pandemije koronavirusa, kako bismo najbolje mogli znati odgovoriti izazovima. Dakle, Provodimo i proveli smo već do sada edukacije na temu komunikacijskih vještina i vještina rješavanja pritužbi i prodajnih i prezentacijskih vještina te poslovnog dopisivanja. Ovakve su radionice odlična priprema za svo zaposleno osoblje, ne bili što spremnije dočekali neke od turista koji će unatoč spomenutoj pandemiji ipak doći u Solin. Jedna je uistinu hvale vrijedna edukacija strane turističke zajednice i gospođe Stupalo iz razloga što smo u ovom periodu kada je, ajmo reći, poslovanje u nekakvoj fazi mirovanja mogli educirati naše zaposlenike i kvalitetno ih pripremiti za nekakvu, ajmo reći, nadolazeću sezonu koju se svi nadamo. Kako prilagoditi zapravo u strategiju novo nastalim okolnostima? E, upravo tako, to zapravo nitko živi ne zna pravi odgovor, ali mi se pripremamo kao da će sezona biti u punom jeku, jednostavno svaki zaposlenik mora biti spreman i na nove procedure zbog COVID-19 i na maksimalan pristup svakom gostu jednostavno. U stanju aktualnih rezervacija te epidemioloških preporuka za rad iz hotela navode. A prve brojke su zapravo trenutno čak nisu toliko loše s obzirom da se tržište pokrenulo, kad otvaraju se granice, nekakve rezervacije su počele stizati, što je pomak u odnosu na protekla 3 mjeseca kada zaista je poslovanje bilo na nuli. U principu, najvažnija mjera koja će se pridržavati je nekako fizičko distanciranje, znači izbjegavanje nekakvih kontakata. Mi smo kao manji hotel do sad dosta njegovali taj, znači, individualizirani pristup gostu, nekakav bliski kontakt s gostima, sad ćemo se morati malo distancirati. Uveli smo, znači, našu mobilnu aplikaciju hotelsku pomoću koje će gosti moći sve riješiti digitalno sa svojim mobilnim telefona. Unatoč potpunoj blokadi života posljednja 2 mjeseca,
nade za spas kakve takve sezone i dalje postoje. Zbog toga je kvalitetna turistička strategija ključ uspjeha, poručuju iz turističke zajednice. Nakon ove najave otvaranja granica s određenim zemljama, dakle uspostave komunikacije i budućih dakle otvaranja granica, vjerujemo da možemo malo optimističnije gledati na cijelu situaciju, a s obzirom i na dobru epidemiološku sliku u Hrvatskoj, naravno puno toga ovisi o drugim zemljama, koliko će se oni brzo otvoriti i kakve će oni epidemiološke mjere provoditi. Kao što sam već bila istaknula, mi očekujemo, kao što se i na razini Hrvatske očekuje nekakvih 30% ostvarenja lanjskih prihoda, nadamo se tome. Nažalost, ovo je nekakav restart turizma, počinjemo iz početka, borba za svakog gosta, zato nam je bitna edukacija, educirati se, pripremiti se na što bolji način, mijenjati svoje ciljne skupine, tako da evo, puno izazova pred nama i nadam se da ćemo svi zajedno naći najbolja rješenja. A kakve nas edukacije očekuju u budućnosti, gospođa Stupalo navodi. Ja ću se svakako truditi da i dalje svoje vještine i znanje stavljam na raspolaganje. Nakon ovakvih edukacija, naravno, mi ih možemo ponoviti u kontekstu dakle svih novih djelatnika koji bi se mogli i želimo naravno potaknuti one koji se nisu prijavili ili nisu bili u mogućnosti da isto to ponove. Dakle, možemo pričati o novim ciklusima predavanja koji će se usmjeravati na to kako što bolje ispregovarati, koje su to vještine pregovaranja i dakle sve ono što bi ih moglo zanimati, a tu ćemo da svakako istražiti koje su njihove potrebe i što ih zapravo zanima i u šta žele ulagati. A kažem, ja im stojim na raspolaganju i u nekim budućim terminima. Spomenuta edukacija samo jedna u nizu kojom se solinski turistički sektor priprema za svoje post-korona ljeto. Sada preostaje jedino optimizam da će se turisti ovog ljeta uistinu i odvažiti na put. Gradska knjižnica Solin nastavlja s radom nakon višemjesečne pauze. Kako sada u novim okolnostima izgleda njen rad, te što je s kulturnim događanjima u teatrinu, otkrivaju nam djelatnici Gradske knjižnice Solin. Nakon dva mjeseca pauze, Solinska gradska knjižnica započela je s radom. Kako je bio organiziran rad posljednja dva mjeseca, te na koji se način kulturni život prilagodio koronavirus pandemiji, ravnateljica Borković navodi. Na samom početku pandemije u knjižnici je bila jedna osoba pozitivna. Tako da smo svi djelatnici knjižnice morali su biti u samoizolaciji po preporukama, naravno, epidemiološke službe iz Splita. Nakon toga smo nastavili rad, nastavili smo sa provođenje revizije knjižne, neknjižne građe koju smo započeli prije i naravno kroz to vrijeme poduzimali smo sve moguće mjere, propisane mjere da bismo osigurali ponovno rad s korisnicima. U tom vremenu bili smo u stalnom kontaktu s našim korisnicima putem telefona, e-maila, Facebooka, odgovarali na njihova pitanja. Dobili smo lijepe poruke, jedna od njih, jedna korisnica je napisala: tek sad znam koliko mi značite. Zbog čitave situacije, u novim je okolnostima organizirana i digitalizirana tradicionalna noć knjiga. A onda smo u međuvremenu imali i noć knjige koju smo obilježili virtualno. Tema ovogodišnje noći knjige bila je knjige koje su mijenjale svijet i tom prigodom knjižničari su napravili jednu lijepu prezentaciju takvih knjiga. Tom prigodom organizirali smo i virtualno predavanje, a za najmlađe virtualne pričaonice i kreativne radionice. Pa oni koji nisu pogledali još uvijek mogu pogledati, to je objavljeno na našim mrežnim stranicama. Ono što najviše veseli je ponovno otvaranje vrata knjižnice za sve ljubitelje kvalitetnog štiva, što dokazuje kako čitalačka kultura nije zanemarena ni u kriznim vremenima. Od 18. svibnja može se doći u samu knjižnicu, kako u središnju u Solinu, tako i u naša tri ogranka, to je Sveti Kajo, Mravince i Vranjic, naravno uz pridržavanje propisanih mjera. Znači, knjige Povrat građe se i dalje vrši odlaganjem knjiga u kutije koje se nalaze tu na ulazu u knjižnicu. Zatim u knjižnici mogu boraviti samo po dvije osobe i ne duže od 10 minuta. Ako imaju zaštitnu masku, mogu sami potražiti knjige na policama, ako ne, onda i mi pronađemo
na knjige i dodamo im. Što se tiče plaćanja, uveli smo kartično plaćanje. Za sada se mogu plaćati samo upisnine jer zakasnine na naplaćujemo do 15. srpnja. O epidemiološkim preporukama te pravilima ponašanja u knjižnicu u novoj normalnosti naša sugovornica odgovara. Na samom ulazu u knjižnicu moraju se dezinficirati ruke. Kao što sam već prije spomenula, u knjižnici ne mogu boraviti više od dvije osobe, ne smiju se zadržavati duže od 10 minuta i da bi se što više smanjio taj međusobni kontakt, odvojili smo ulaz od izlaza. Osim po bogatoj riznici knjiga, Solinska je gradska knjižnica poznata i kao organizator različitih kulturnih događanja u Teatrinu. Što će biti s planiranim događajima, upitali smo ravnateljicu knjižnice. Za sada i do daljnjega Teatrin je zatvoren. Zato što je takva vrsta, za takve vrste okupljanja, za kulturna okupljanja, vrlo je teško osigurati poštivanje dakle, svih propisanih mjera i zato je bolje strpimo se, pratit ćemo naputke grada Solina i smjernice knjižničarske struke. Možemo reći kako se radom Solinske gradske knjižnice polagano vraća društveni i kulturno-umjetnički život u najmlađi grad u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!